tehničko čudo. Imali smo ovdje preko 1000 tona tekućih eksploziva, emulzije, u prvi put korišteni u tunelogradnju u Hrvatskoj. Preko 3000 tona čelika. Preko... Učimo velikom investicijskom ciklusu u prometnu infrastrukturu. Danas imamo nešto više od 3,5 milijarde eura. Nakon otvaranja i završetka Pelješkog mosta, ovaj danas ovdje je probijanje druge cijevi tunela Učka, jednog od najvećih prometnih projekata danas u Hrvatskoj. 200 milijuna eura bude završen u roku i da kroz nekoliko mjeseci, to je prije početka iduće turističke sezone, promet novom drugom cijevi tunela Učka bude već u funkciji. Na taj način, kao što sam u govoru rekao, sa 4 prometne trake povezujemo Hrvatsku Istru sa mrežama hrvatskih autocesta. U istoj godini kada to radimo i sa Hrvatskom Baranjom, sa 4 trake mreže hrvatskih autocesta.